Pesački klub Neptun nedavno je proslavio svoj 95. rođendan. Članovi ovog kluba iz godine u godinu ostvaruju izvrsne rezultate, te su još jedna u nizu potvrda da je hrvatski sport fenomen. Neptunaši treniraju potpuno na primjerenim uvjetima, a prostori su jutros ponovno osvanuli pod vodom. Kao i svaki šilok, donese jaku kišu, visoku plimu. Naš klub popluta, to se prije nije događalo, a evo, zadnjih 10 godina redovito 4 do 5 puta poplutamo skoro cijelom dužinom kluba, ali smo morali dizati malo slačionice, jedno 10 cm u zrak i pola kluba smo podisali, tako da smo donekle na suhom, a trenutno evo, sada stojimo u moru. Ja. Trenutačni predsjednik kluba i sam dugogodišnji veslač ističe kako se uvjeti nisu mijenjali posljednjih 30 godina, no vjeruje u svjetlu budućnost. Vjerujem da ćemo nakon definiranja sportske strategije koja je evo u radnoj verziji gotova, koju će usvojiti gradsko vijeće, nadam se, u skoro vrijeme, će se naći sredstva da veslački klub Neptun svoj 100. rođendan dočeka u puno boljim i obnovljenim prostorima, jer osim azbesta na krovu, plutanja, uvjete ste vidjeli, mislim da slika govori više od 1000 riječi. Ipak, naglasio je potrebica, njegova trenutačna funkcija neće utjecati na ulaganja, a cilj gradske uprave i same strategije sporta je jednako pomoći svim dubrovačkim klubovima. Meni nikad nije palo na pamet da iskoristim utjecaj da Neptun bude dobro, a svim drugim sportovima u gradu loše. Zato radimo strategiju, prioritete i plan 10-godišnji i onda će biti dobro i Neptunu i svim drugim klubovima. Znači, ne može se jedan klub razvijati zato što je predsjednik danas na funkciji, a sutra dan kad nije taj klub propast. Prema tome, mi zajedno kao sportska zajednica grada Dubrovnika moramo zajedno napredovati, to ćemo napraviti i ovom i u sljedećem mandatu gradonačelnika Frankovića. Inače, čak 4 člana ovog dubrovačkog kluba trenutačno su na pripremama reprezentacije, a buduće generacije puno obećavaju. Svi članovi Neptuna nadaju se da će 100. rođendan dočekati u obnovljenim prostorima.